strane, a s druge strane kritika da ponekad svojim izjavama navodno štetite Boysima tamo. Opet, čuli smo... Pa to su neki odvjetnici čak rekli. Odvjetnici? Odvjetnici Bad Blue Boysa sad, koji su, nije presudno. Dakle, čuli smo isto tako i pozive nekih od tih uhićenih Hrvata koji viču iz autobusa Plenkoviću i Zvucinu sada. Baš nas koji štetimo, mole da pomogne. Dakle, mi smo izuzetno angažirani kao vlada cijelo ovo vrijeme, od tog kolovoza u vezi hrvatskih državljana koji su trenutno pritvoreni u Grčkoj. Znate sami i da sam bio u Grčkoj za vrijeme ministra pravosuđa, ministra vanjskih poslova, da smo non stop u komunikaciji, bilo u stvarnim susretima na raznim međunarodnim događajima, bilo u intenzivnoj komunikaciji sa grčkim vlastima i činimo sve ono što je moguće i što je prirodno i uobičajeno da država čini u vezi svojih državljana, kogod to bio bilo gdje izvan Hrvatske. Mi svoju zadaću ispunjavamo, a ovaj apel koji smo čuli jučer je samo na neki način potvrda svega onoga što radimo. To da li ćemo mi sada šutiti na novinarska pitanja ili ćemo reći da će biti nekih dobrih vijesti, ja bih se zadržao na onome što sam rekao do sada.